video. Danas ću da vam pokažem dvije tehnike čišćenja. Kako ja čistim svoju rernu i kako čistim fleke na zidu koje moj dječak rado ostavlja. Od bojice, od masne bojice, vodene bojice, tempera, ima tu svega. Pravit ćemo univerzalnu pastu za domaćinstvo koju ja koristim za sanitarije najčešće. Pa da krenemo, preseliti se u kuhinju i pokazati vam te male trikove.